Prije nego skočimo na književnost, zadnje pitanje iz prosvjete, nazovemo tako. Onako laički, je teško biti profesor? Vas slušaju djeca. Najlaičkije moguće pitanje. Ma ja, i nakon 20 godina još uvijek skuštom idem na posao. Već su veliki uspjeh. Ja mislim da da. Dakle, da, ako se čovjek pohvali i može pohvaliti da svoj posao radi sa istim elanom, entuzijazmom, voljom, željom kao i na početku. Da se ne skidam, piše uspjeh i osjećaj. Dakle, slažem se. Onda je to nešto govori o tome. Što se tiče slušanja, sada slušanje je obostrani proces. Ja imam dva uha, znači ja bi trebao njih više slušati i oni bi trebali mene više slušati. Ono što ja ne primjećujem neku veliku razliku, primjećujem razliku u motivaciji, primjećujem razliku u predznanjima, ali djeca su uvijek djeca. I ja, bilo bi dobro da si jedli napravili neku anketu među učenicima anonimno, meni bi jako interesiralo šta oni misle. Uvijek ima vremena. Uvijek ima vremena. Ja moram priznat da poštujem učenike i osjećam to poštovanje sa njihove strane. Ja nisam poznat baš kao nastavnik koji na satu pušta da se igraju karte, ne kažem da drugi rade, ali nego kod mene mora biti određeni red, rad, disciplina, poštovanje koje je obostrano. I da bismo se slušali jedni druge, mora biti tišina, znači da mora biti neka pravila ponašanja na satu. Preskočio jedno pitanje, a vi ste ga sad djelomično odgovorili. Ja mislim da sam to pitao ne samo u podcastu, nego i privatno i poslovno i ne znam više na koje načine. Da li se djeca mijenjaju? Da li su, evo, u školi radite već dugi niz godina, da li se mijenja ponašanje djece? Ma sigurno da se mijenjaju i to je prirodan proces. Ako nam se sve stanice mijenjaju svakih 7 godina, znači da ja nisam isti koji sam bio na predzadnjim lokalnim izborima. Naravno. Ali ne. Ali onda je pitanje da li je ta promjena na bolje ili je promjena na gore. Ja mislim da li se ista djeca mijenjaju od 1. do 4. razreda. Nisam to ni smislio, nego sam mislio da li se generacije mijenjaju. Tako je, da li je 97. prosječno dijete u drugom srednje slično onome danas. Ja sam primijetio razliku već sada u godinu dana promjenu zbog nastave na daljinu. Da li je to pozitivno ili negativno? Mislim da je više negativno nego pozitivno. U smislu kojem? Negativno u smislu da je opada koncentracija. Dobro. Da je motivacija, koja je ona interna motivacija njihova za rad, sada na još nižim razinama. Dobro. Ali to je pozitivno, jer smo sad vidjeli da u svu tehnologiju, da je škola nastavnik. Ok, jasno. To je ona pouka da to bismo se vjerojatno, da nije bilo korone, bismo se pitali još uvijek kako će to izgledati. Sad vidimo prednosti i nedostatke. Ne kažem da to nije dobro i omogućava ta tehnologija, omogućava i nastavu u školi da bude efikasnija. Ali mislim da su negativnije posljedice nego pozitivnije posljedice i tu je velika promjena koju sam ja sada primijetio i tu već i vidi se osmi razredi koji su završili nastavu online u odnosu na prethodne generacije, već tu je velika promjena. Ali ja to gledam kao izazov. Ja mislim da i dalje se može uhvatiti ritam samo uz više rada uz više rada, ali nije lako. I uopće nije lako i ja nemam tu sada neki magični prah i kažem kod mene to sve super, meni su učenici super, ja sam najbolji, mi smo svi za 5. Ne. To je svakodnevna borba i nakon toliko godina pokušaj i pogreške. Jasne. Mijenjaju se metode, pristupi. Najlakši način učenja, ili možda najbolji, nije najlakši. Ali kako bih rekao, pogreška i pokušaj je... Elvis, ja mislim da nam je to jedino što nam je ostalo, to je glavna metoda učenja. Dobro. To vidimo sada, smo vidjeli i u znanosti, i vidimo uvijek u znanosti, ali to je svemo pokušaj i pogreška. To sam ja rekao kad sam prije spomenuo da imamo i sada prostora za borbu, i da imamo mogućnosti i da treba isprobavati nove stvari, koje uvijek treba gledati šta može se na drugačiji način raditi. Dobro si to, baš da si to rekao, pokušaj i pogreška bi nam trebali biti dvije ključne riječi. I ja to učenicama kažem, gledajte sa neko, da li ste vjernici ili nevjernici, mi smo nesavršena bića, se slažemo.
Znači, ako vjeruješ u Boga, nisi savršen. Ako ne vjeruješ, opet prihvati da nisi savršen. Prema tome, sve što radiš je nesavršeno. Da li tekst koji pišeš, knjiga koju radiš, neki proizvod koji si osmislio, nije savršen. Ako to prihvatiš, već ti je malo lakše jer... Možeš krenuti to ispravljanje, eventualno. I, a život je ništa drugo nego ispravljanje grešaka. Ovo je možda i naslov, ne. Vidim. Život je... Sad sam se sjetio Ivana Pipana i nešto to moram reći. Spomenuo sam Chicago. Dobro. Ivan Pipan Brižan je završio poslije, on je pobjegao u Americi. Da, i on je u Chicago nastradao. On se tamo i dalje borio, bio u sindikatu pekara i zabilježeno da je na jednom skupu rekao na lošem engleskom, da je rekao život je borba. I stvarno, život je borba i tako se mora uzeti. Znači, ako sam ja nesavršen, a život je borba, to znači da život, ne možeš reći da ne prekidnuti slijed dana i tjedana pune sunca. Meni iskreno, ja volim i sunce, volim i kišu, volim i snijeg i volim svakogodišnja doba. Meni bi bilo dosadno kad bi bilo samo ljeto. Dobro. I tako to treba uzeti. Život je borba, imaš probleme, tu su malo oblaka, malo kiše, ali on je to prevladavanje problema i to je konstantno i tako to treba učiti. Sve koje, a mi svi učimo sve. Ja sad učim tebe, ti učiš i mene. Mi non stop nešto učimo, svi mi učimo jedni drugi, svi smo mi učitelji. I sad treba samo gledati taj problem kao jedno pitanje na koje ti tražiš odgovor. Ali nikad nećeš imati potpuni odgovor i svaki novi odgovor je opet pitanje. Jasno, odnosno produljenje nekog prethodnog. Prosvjetu ćemo sad staviti malo sa strane, jer sam krenuo sam od lakših tema ka težem. Šalim se, prosvjeta, književnost i na za kraj, da se posvađamo do kraja, imamo politiku, pa kud koji. Ali s ovom da sam ja miran i kultura, nećemo se posvađati. Ja ću gledati isto bi takav. Ne, napisane knjige. Ja ću sad ako pogriješim broj, vjerojatno ispast debilo, ali mislim da su 4. Jesu. Posljednja, ajmo se uhvatiti najviše, nije naravno, možete spomenuti ove prethodne, ne, ajmo ovako, postoji najdrža, ili je to ono... Od mojih knjiga. Sad ću ti ja kazati što ti svaki oni koji se bave pisanjem kaže. To je kao da kažete da vam je jedno dijete draže od drugog djeteta. Za pjesme, sve je isto. Iako, meni je trenutačno najdraže ono što sad radim. Uh-huh. Odlično, dakle. To mi je šlagalo za sad. Vražje istrijanke imam par pitanja, dosta stvari je... Znaš, jednostavno kažeš, koja ti nadrža djevojka? Ona posljednja sa ovom sadržinom si, nije baš zgodno. Jasno. Onda vražje istrijanka je trenutno najdrža. Mene zanima, mislim da to morate ponoviti, iako sam pročitao u nekim intervjuima, kako je došla ideja spomenut kolegicu i proklete Hrvatice, ako se ne varam. Je. Vražje istrijanke, sad ću biti evo 2 godine. Znači, oko dana žena sam imao prvo predavanje na tu temu u srednjoj školi. Ali ideja je došla još godinu prije kada je kolegica Majda na moje negodovanje da u knjizi, i to je, su 2 toma, tanka, ali 2 toma, Proklete Hrvatice od Mirana Milković-Runjić, kad sam se ja ljutio, ovako miran, da nema ni jedne istrijanke, onda on rekla pa ti napiši. Ja sam si to zabao kao zadatak, skuplja ga svima materijala jer produciram na dnevnoj bazi, pa to nije meni problem, meni uopće nije problem. Kad neko kaže inspiracija, meni je problem naći vremena za ono realizirati sve što mislim. I ja sam to napravio, ja sam posložio rukopis na temelju kojeg sam držao predavanje, kojeg sam prijavio na jedan natječaj Adris grupe koji ga nisu prihvatili, evo. Dobro, znači, javno kažem, vjerujem od razloga, to je ok, dobro. Ali to mene nije pokolebalo, nego sam se javio na županiju. Dobro. I sva sreća da pročelnik Torbica je prepoznao tu ideju, dao podršku i onda se je realizirao cijeli projekt. Znači ja sam napravio, odabrao sam 7 istrijanke koje sam mislio. Kako? Da... Razmišljao sam, išao sam tražiti po enciklopediji Istarskoj, pa sam ih na ruke jedne, na prst jedne druge ruke sam ih mogao nabrojiti istrijanke koje su tamo navedene, a brojao sam i sve tu eufemiju. I svetice uključuje, pa sam i opet ljut. Dobro. I onda sam htio, došla mi je ideja da ne bih htio da to budu samo one takozvane poznate, dobro, nego bih htio dignut kroz tu knjigu, i kroz, jer sam već znao da onda će biti knjiga, nisam znao da će biti tako brzo tiskana, imao sam druge planove. Htio sam dignuti jedan nematerijalni, u biti materijalni spomenik tim ženama i pokazati da je svačiji život
Znači, u ovom slučaju žena. Ali svačiji život je jednako važan, da tu nema velikih i malih života, velikih i malih ljudi, nema samo malih velikih ljudi ili velikih malih ljudi. I ja sam posložio da su 4 poznate, da su 3 nepoznate, jedna je moja prateta, jedna je njena susjeda, jedna je najstarija vrajža Istrijanka. I ja sam tako posložio rukopis, to se nekako svi samo o sebe slagalo. I onda sam htio to proširiti priču, da se pozove druge, pa sam to proširio na natječaj za učenike osnovnih i srednjih škola. Natječaj je bio raspisan 13.12.2019. Petak 13. namjerno. A zaključno je bio rok za prijavu Valentinovo prošle godine i došlo je 46 učenika se prijavilo iz 11 škola, što sam bio ugodno iznenađen. Jer moram reći da to, isto tako projekta stojim ja, urednica knjige je Majda, ali vezano uz realizaciju fizičku, to je sve, znači nema udruge, nema institucije, sve je išlo preko mene kao fizičke osobe od natječaja nadalje. Sada se te priče objavljuju. U planu je objava, kad se steknu uvjeti, knjige učeničkih radova, Vraža Istrijanka 2. U planu je natječaj za odrasle. Dobro. Dakle, natječaj za sve koji se žele prijaviti sa pričama o Istrijankama. U da. Planu je, moja ideja je da se napravi i nagrada Vraža Istrijanka godine. Kome bi je davali? Ženama. Za 2020. Evo, kemo bi dali nagradu u Istri? Samo malo, ženama koje su naravno žive, koje rade, koje su marljive, čak bi se moglo decentralizirati. Da li bi to bio neki hrvatski ponos Hrvatske što se tiče žena u Istri? Pa ponos Hrvatske je Zagrebčanka godine, samo što bi ja to čak i razradio po kategorijama i po bivšim općinama Istra. Po lokalitetima. Da, znači Labinština, Pazinština i tako dalje, tako dalje. Kome bi dao? Iako je umrla, mislim da u 2020. baš zbog toga što je nismo dovoljno cijenili nakon što je otišla sa funkcije, ja bi dao Emi de Rossi Bjelajac. Super. Sad mi je glupo postavljen na naredno pitanje, ali okej. Okay. Pitaj. Da, nema kod mene pitanja koje ja neću izbjeći. Ne. Mislio sam da li imam mogućnosti nastavka Vražih Istrijanki, to ste skoro pa odgovorili. I da li ima možda pisanje, da li ima smisla ili da li imate ideju pisanje Vražih Istrijana? Dakle, ovo sam odgovorio i pozivam sve koji žele dati podršku projektu. Ja očekujem promociju knjige sada kad bude to moguće. Okay, dobro. I onda će se možda dati podrška projektu. Knjiga nije na prodaju, ali uvijek se možda donacija za nastavak projekta. Ako neko želi dati doprinos za nastavak isto tako, možemo se dogovoriti. Možda na kraju formiramo i udrugu Vraže Istrijanke, nikad se ne zna. Baš sam htio predložiti, kad smo to proširili priču, da bi bilo lijepo da je bar neka udruga da se povežu, ali da naglasimo da postoji Facebook stranica pa će sve... Znači, postoji Facebook stranica i moram priznati da ta stranica je dosta praćena, od par stotina pregleda do nekoliko tisuća pregleda, najviše je bilo oko 10.000 pregleda pojedinih objava. I šta je smiješno? Smiješno je to što dobivam često zadnjih dana poruke. Naime, zaključio sam iz tih poruka da pojedini muškarci iz Hrvatske misle da je to stranica Vraže Istrijanke koja ima malo teksta, a više eksplicitnih fotografija. Tek sad sam to povezao i izvanredno je. I... Mislim da bi trebali objaviti te poruke. Zadnje je bilo da li dolaze organizirano te Vraže Istrijanke u Dalmaciju, to sam dobio prije par dana. Odgovor je ne ili da, za sad ne. Ne, dolazimo se, ako nas pozovete, organizirate promociju knjige, možemo doći na promociju. Ovo nisam očekivao, iskreno. Ali to nije loše, možda kad bude natječaj za odrasle pa pošalju fotografije, vjerujem da te fotografije koje bi bile recimo u kupućim kostimima bi zavljali. Popularizacija i u tom dijelu. A Vraži Istrijani, da, to je od početka moja ideja. Dobro. Vraži Istrijani, ja već znam koji će mi biti prvi. Ekskluziva, ništa. Nema problema. Ja uvijek govorim, ja nisam od onih koji kažu neću govoriti o onome što trenutno radim jer možda neću to napraviti. Ne. Dobro. Namjerno ću govoriti jer možda neću napraviti, a barem sam se pohvalio s time. Ne. Dobro. Jedan od njih će biti Ante Ciliga, to je vođa Proštinske bune. On ima onda 23 godine. On je bio komunista. Dobro. Znači, jedan od prvih komunista, znači čovjek je Istrijan.
Čovjek je završio gimnaziju kod Cijeta u Mostaru. Čovjek je doktorirao na marksizmu. Čovjek je bio komunista kojeg su komunisti izbacili. Čovjek je bio zatvoren u Staljinovom gulagu, u logoru Jasenovac i poslije morao bježat nakon 45. I umre u Zagrebu slijep, zaboravljen skoro, jer su, znam da je Milan Rakovac radio dokumentarni film o njemu, pa nikad, to je se izgubilo te snimke koliko ja znam. On je prvi. Dobro. Drugi je Eduard Čalić. Eduard Čalić je jedan od najpoznatijih povjesničara, rođen u Istri, ali globalno poznatih. Jedan od najvećih stručnjaka za drugi svjetski rat. On je bio rođen 1910. Umro 2003. godine. I u kontaktu sam sa njegovom suprugom, koja je, znači on bi sad imao 111, a on ih ima 80. Dobro, sve. I zove se Elke Marie Čalić i ona je mene pozvala prije par godina, ali nikako da to realiziram, u Salzburg, da će dati na raspolaganje cijeli arhiv. Materiju, dobro. Da, ali ja ću to na popularan način, neću ja to raditi kao povijesno djelo, jer ja nisam povijesničar. Evo, to su prva dva koja će sigurno biti. Dovoljno. Treći, vjerojatno Anton Marti, dakle naš rođen u Rokočani, kao Toni Martinčić, dakle zaštitno lice HTV-a 50-ih, 60-ih, 70-ih. Godina. Jednu ekskluzivu imam sada sa te iskače na drugu ekskluzivu, premalo je kafe za toliko ekskluzive, ali ja drugo ne moram ponuditi. Da li smijemo znati ko će biti kandidat SDP-a na sljedećim lokalnim izborima u općinama Labinštine? A barem jednu ne morate dati. Ja mogu samo reći da za grad Labin još odluka nije donesena. Dobro. Ostale, A za ostale moram priznati da se nisam informirao, ali niko mi se nije ni pohvalio. Da li to znači da niste biti vi? Ja znam da sigurno neću biti kandidat za gradonačelnika na ovim izborima. Gradonačelnika Labina govorim. A neću ni Zagreba, ne vrediti. Dobro, ali... Jer ne mogu biti. Inače mi pogleda. Sad je malo lakše, šalim se i to s ružnim temama, ali nebitno. Kratko, jer sam ja prebacio svojih 45 minuta, kada se uključite u politiku i zašto? A već nekih 15. godina sam ja u politici. Nisam mišljao o to što sam tražio posao. Politika mi nikad nije našla posao i nisam ni htio da ga nađe. Dobro. SDP, tu sam prepoznao ono što ja mislim i moram priznati da tih 15 godina, a to bi sam savjetovao svakom ko se misli bavi politika. Ja sam prošao sve stepenice, ja sam bio tajnik gradske, potpredsjednik gradske, član županijskog odbora, član predsjedništva, član glavnog odbora. Nisam bio član predsjedništva SDP Hrvatske i nisam bio predsjednik SDP Hrvatske. Da, sve to ima vremena. I to je dobro prolaziti, ja sam sve to prolazio, tako i u gradsko vijeće, županijsku skupštinu, nisam bio u saboru, nisam bio u vladi, nisam bio predsjednik republike. Nisam bio gradonačelnik, nisam bio župan. I u ovih 15 godina, a promijenio sam, znači, 1, 2, 3, sad je ovo četvrti predsjednik SDP-a, nikad, zbog koju god temu sam pokrivao javno, kao i sada, nisam morao tražiti dozvolu za ono što govorim i nikad nisam imao negativnu kritiku, komentar da sam nešto rekao što nije se smjelo, a uvijek govorim šta mislim. Dobro. Znači da postoji neka podudarnost stavima. Jasno, sa stavima stranke. Ja ću reći rečenicu koju vi ispravite ili nemojte ispraviti. SDP je trenutno na najnižim granama u zadnjih 10 godina. Da ili ne? Ne. U 7. SDP je u vrijeme kada je Mirela Holy. Dobro, dobro. Ima malo niži rating. Dobro. Što danas nedostaje SDP-u da bude onaj stari SDP? Ali to sam htio reći, to je trenutno i to će se dešavati, plus minus, jasne, to se dešava. Činjenica je da SDP je jedna od dvije najveće hrvatske stranke, jedna od rijetkih u Europi tog profila koja je opstala, druge su sve, dakle, socijaldemokratske nasljednice, slijednice, bivše partije, druge su sve nestale. SDP bi trebao razumjeti ono što sam ja rekao za državu, da je on tu sustav koji nije tu radi sebe, sustav koji tu radi drugoga, radi građana prije svega. I njemu treba jedno otvaranje, jedno provetravanje, prije svega, tu ne mora biti omasovljivanje, ali ja sam za to najprije da se osigura jedan slobodan protok ideja,
kako da odgovori SDP na izazove Hrvatske 2050. Tu treba dati odgovor na to. Dobro, imam još malo vremena, samo dva pitanja. Nisam ja kriv. Podinako smo krivi, ne, šalim se. Predsjednik Milanović, komentar kratak. U smislu? On je predsjednik, sad će biti moje godinu, znanje. Godinu, od 18.2. prošle godine. Tako je, dakle, više od godine dana. Komentar njegove prve godine. A ako vam je lakše, usporedbi s proteklom. Dobro, ja sam bio za Milanovića kao predsjednika, on je ponudio da će biti predsjednik s karakterom i on je taj karakter ponudio. Mislim da želi promovirati jednu funkciju predsjednika koji nije spasitelj, koji nije zabavljač, koji nije otac domovine, otac domovine, koji nije vicmaher, koji nije pjevač, koji se drži striktno ustava. Mislim da nakon godinu dana se već vidi da on stvarno ne favorizira ni svoju bivšu stranku, ali niti ne favorizira nikoga, odnosno napada neku specijalno. Nema iznimke u napadanju. Ja kao profesor komunikacijskih vještina uvijek imam primjedbu, mislim da bi trebao malo više koristiti u svom govoru, ako tako se mogu izraziti, točke. Dobro. Ima dobre namjere, ono što kaže većinom je točno, pokaže se kao točno, ali je način možda ponekad... Točke u smislu da ne točke da, uslišnice ili... Točke da nema uslišnika, dobro. Može imati pitanja, točke u smislu da nema dvije rečenice previše. Dobro. Ali ja očekujem da će on biti kandidat i za 4 godine za predsjednika. Ne znam ko će biti prvi kandidati, ali ja mislim da će on napraviti takvu poziciju da će na kraju biti favorit na sljedećim predsjedničkim izborima, ako on to bude želio. Jasno. Zadnje moje pitanje, odnosno čak nije ni pitanje, nego jedna igrica, nazovemo to tako. Rijetko imam tu političara i pogotovo političara sa stavom, pa ću vas iskoristiti. Dakle, ja kažem ime, a vi jednu rečenicu. More. Može, rečenica može biti duža igrača, evo da. Naravno, samo zarez. Ivica Račan. Državnik, dobro. Pošten, koji je učio i naučio iz svojih grešaka. Tomislav Karamarko. HDZ-ovac koji nije htio biti HDZ-ovac, pa je tvrdio da je HDZ-ovac, pa je bio tužmanist, pa je bio detužmanizator, pa je već tužman od tužmana. Ok. Tomislav Tomašević. Jako dobar aktivist, vidjet ćemo da li će biti i dobar i uspješan političar, ima veliku šansu da postane gradonačelnik Zagreba, ali jedno je biti protiv, a drugo se zalagati i braniti ono za što ti stvarno jesi. Sanja Radolović. E, Sanju pratim od njenih mlađih dana i jako dugo se znamo i dugo surađujemo, vrlo pametna. Vrlo ambiciozna u najboljem smislu te riječi i politička sa perspektivom. Tulio Demetlika. Ono što mislim o njemu kao gradonačelniku sam govorio dok je bio gradonačelnik i da to se ne bi vratio. Mislim da jako dobro koristi prostor koji mu se dao kao zastupnika, vrlo je aktivan, primijećen. Ovaj nastup zadnji u rudarskoj, odnosno uniformi rudarskog generala je pun pogodak. Iako smo bili suprotstavljeni politički, uvijek možemo sjest, uvijek možemo razgovarati, uvijek se, što Labinjani cijene, pozdravimo. Mirno i kulturno. Mirno, kulturno i mislim, ja njega poštujem kao sugovornika, nadam se da je on mene. Mislim da. Vladimir Torbica. Pročelnik Torbice, njega znam isto dugo, isto je na 15. godine, smo bili kolege u srednjoj školi Mate Balote u Poreću i znam da je jako dobar nastavnik, on je uvijek zadržao i sate u školi, on je i pročelnik i nastavnik. I znam da ga djeca jako vole i kao pedagoga i kao čovjeka. Ali mislim da je kao pročelnik, iako je, mislim da je na zadnjem zatvaranju kiparskog simpozija rekao obnašatelj dužnosti župana da je on vječni pročelnik, ali on je dokazao po meni da ima tu jednu širinu, da on nije pročelnik financijer, nego pročelnik baš kulture, kulturni pročelnik kulture. Kulturnjak. Evo sad, kad smo već kod kulture, da napravimo jedan dijametralno suprotni skok, Zdravko Mamić. Bjegunac. Franjo Tuđman.
Otac domovine, je li tako? On je otac domovine, drugi otac domovine koji imamo, bio je valjda Ante Starčević, pa je Franjo Tuđman. Ja kao, bio sam i razrednik nekoliko puta, roditelj, otac i majka su uvijek, dok ovi ne steknu poslovnu sposobnost, najodgovorni. Tako da on je po meni zaslužan za pobjedu u ratu za međunarodno priznanje, ali isto tako odgovoran za sve negativno što dan danas, mi svjedočimo. Ono što mi danas imamo, to je ono što je nama ostavio. Ja sam vjerojatno premlad za ovo reći, ali ovo pobjeda u ratu, nisam siguran ko je pobjedio i mislim da je pobjeda vrlo relativan pojam, pogotovo kad su ratovi u pitanju. Slažem se s tobom. Da. Ali htio sam biti kulturan. Ok, miran. Ja sam svoje završio, međutim još imamo pitanja gledatelja, nema ih puno, ali su dosta zanimljiva. Vidim da smo jedno već odgovorili, nema veze. Prva stvar, naglasio sam vam kad sam vas zvao, da ja ne postavljam privatna pitanja i to mi je nekako, onako, nije to tome mjesto tu. Međutim, pitali su odakle nadimak. Dakle, imate nadimak u srednjoj školi, vi ćete ga reći, ne ja, ako ga budete željeli reći. Kad je stigao, zbog čega, ne liči na vas, bar meni, možda i griješ, očito griješ. Da, nadimak je snajper. Dobro. I učenici me dan danas čujem po hodnicima, kažu snajper je prošao. Dobro. To su učenici koji nemaju pojma zašto je taj nadimak. Ono što sam ja doznao, ali prihvaćam da neki mogu kazati da to nije točno, taj nadimak već postoji nekih 16-17 godina. Učenici su rekli zbog toga jer kod mene postavljam pitanja direktna, nema mrdanja lijevo-desno, gledam čovjeka u oči. Tako da ja te nadimak shvaćam kao kompliment. Dakle, onaj ko odgovara kod vas je kao ispred snajpera. Valjda tako, ali čak razmišljam da u budućnosti i u politički to čak koristim. Mislim, imamo Josip Broz Tito, neki kažu da je to i zbog onog pištolja, imamo Marko Perković Thompson, pa sad možda ne bi bilo loše Danijel Mohorović snajper. Na slogan. Ja ću se tu suzdržati. Hoće li se kandidirati, to smo odgovorili, dakle za gradonačelnika nećete na sljedećem izboru. Neću se kandidirati za gradonačelnika Labina ove godine. Hvala. Ni Zagreba sam rekao. Kako komentira to da je IDS godinama na vlasti? Mislim da je IDS usavršio, ali ono savršenstvo snajpersko, vještinu stjecanja i održavanja na vlasti. I mislim da bi prvenstveno njihov počasni predsjednik Ivan Jakočić mogao držati predavanja na političkim akademijama. Labin, što treba mijenjati najhitnije? Malo široko pitanje. Neću ja govoriti sada, uopće tu sad reći treba ovu cestu, onu cestu. To sam nešto slično rekao na predzadnjoj sjednici Gradskog vijeća i vidim da su dobro reagirali i vladajući i oporba. Ja mislim da Labin treba prihvatiti da je mali grad, treba prihvatiti da je otvoren grad, ima perspektivu, vidi se tu sada dobre temelje koje imamo, to je priča koju smo spominjali na početku, jedan duh koji imamo. Labin bi trebao se ponašati, razmišljati o tome u narednom razdoblju, sa čime i kako da on privuče mlade ljude. Ako je taj ljudski kapital, ti ljudski talenti najvažniji resurs, mjerilo uspjeha će biti to ako se više ljudi doseljava nego odseljava iz Labina. Jer šta to znači? Grad je uspješan ako privlači. I tu ja ne mislim samo na investicije, ono što bi ja sad trebao reći, ne. Ako ljudi dolaze ovamo i dolaze će ovamo, i ako imaju posao, ako imaju vrtić, ako imaju školu, ako imaju sudstvo da ne moraju tražiti vezu. Imaju li to danas u Labinu? Mislim da što se tiče gospodarstva, temelji su jako dobri. I to se pokazalo u uvjetima korona krize kad se je uspjelo ploviti. Vrtić, svaki roditelj ima mjesto za svoje dijete ako to želi u labinskim vrtićima. Što se tiče škola, mislim da su preduvjeti materijalni, jer treba dalje raditi kako da se bude još bolje. Sudstvo nije u ingerenciji grada, ali mislim da sudstvo je rak rana Hrvatske i ako tu predsjednik uspije i kroz predsjednika Vrhovnog suda, to će mu biti najbolji doseg mandata. Prema tome, Labin nije London, neće biti London, ne možemo se mjeriti, ali možemo se mjeriti sa time ako privlačimo ljude. I ako privlačimo, sad će se iznenaditi,
umjetnike. To je prvi simptom. Ako počnu vam dolaziti ovako bojemi, slikari, da, dođu vam, presele se. Moraju se još starijati do kraja. Tako je, to će biti simptom. To će pokazati, ja mislim da je Labi na dobrom, da je Labi na dobrom putu i ja se nadam da nisam u krivu. Nakon ovog, ja bih rekao nije izlaganja, ali nakon ovog uokruženog recenzije Labina, ja bih nekako najrađe završio, ali imam još jedno pitanje i to pitanje koje ja ne smijem komentirati jer sam vrlo opasan i od sebe imam straha. Kako komentirate najposjećeniji sprovod u posljednje dvije godine? Pa mislim da je taj sprovod slika Tuđmanove Hrvatske. Jer vidjelo se, neću staviti točku, tu se sve vidjelo. Dobro. Dakle, tu ste vidjeli predsjednika Vlade, predsjednika Sabora i druge političare, pa i iz moje stranke. Tu ste vidjeli predstavnike crkve, tu ste vidjeli mažoretkinje. I tu ste vidjeli da oni koji traže od građana odgovornost, poštivanje propisa, propise koji su sami donijeli, ne poštuju. Sprovod Milana Bandića je Tuđmanova Hrvatska u malom. Snažna rečenica za kraj, odnosno pamtljiva rečenica za kraj. Glupo mi je, si ne smijemo ruke davati, to je korona vrijeme. Hvala vam puno na gostovanju. Minuta i pet, znači prelakrdašio sam 20 minuta, stvarno sam uživao i bio mi je veliki duš. Znači ura je 5 minuta smo im pričali. Ura je 5 minuti. I... Ovo je previše, ovo ćete malo to epizoda. Ne, iskreno, kad god prelazimo 45 minuta, onda ćemo ostaviti u prvo izdanje i u drugo izdanje. Aha, nisam znao to. A inače ja uvijek kažem da se podcast mjeri, kvaliteta podcasta se mjeri, ja ga mjerim tako, ne da se mjeri, količinom naslova koje mi je dao sugovornik, ja mogu slobodno 6 ili 10 naslova smisliti, hvala vam puno i za izbore 2025 ili ste mi doći prije? U goste opet. Kad me pozovete, ja dolazim. Ja pravilno odbijam pozive, jedino pazim da ne pretjeram u bombardiranju građana sa svojim likom i nedjelom. Hvala vam puno još jedan put i na našim gledateljima i gledateljima lijep pozdrav. Pozdrav svima.